Lotosova stopala, izuzetno bolna praksa zbog koje su milionima devojaka i žena u Kini podvezivali i ujedno sakatili stopala, krije priču koja navodno nema veze sa fetišima, kako se dugo verovalo. Evo i 5 misterioznih činjenica u ovom bizarnom događaju. Sićušna, takozvana zlatna lotosova stopala, bila su svojevrsna ulaznica u brak i bolji život u Kini. Postoji nekoliko teorija koje govore kako je nastala ova neprijatna tradicija od želje da se imitira prirodno malo stopalo prinčeve najdraže konkubine, pa sve do priče o carici koja je imala mala zdepasta stopala, zbog čega su postala pomodna. U svakom slučaju, loto stopala značila su lomljenje prstiju i lukova stopala devojkama i vezivanje za taban platnom kako bi ona ostala mala. Verovalo se da je ova praksa postojala da bi se muškarci zadovoljili, jer se smatralo da ih privlače mala stopala. Inače, ovaj jezivi običaj u velikoj meri je pogrešno shvaćen, bar tako tvrde neki Kinezi. Devojke kojima su bile vezane noge nisu bile besposlene, kako su neki tvrdili, već su priređivale, posebno one na selu, gde su devojčice od 7 godina tkale, prele i radile ručno. Stoga je vezivanje stopala trajalo tako dugo. Postoje jasan ekonomski razlog. To je bio način da mlade devojke mirno sede i pomažu u pravljenju robe poput prediva, tkanina, prostirki, cipela i ribarskih mreža, od kojih su porodice zavisile u pogledu prihoda. Čak i ako su devojkama govorili da će se uz takva stopala lakše udati. Žene nisu se stidele da pričaju ili pokažu svoja vezana stopala, zbog čega je bila skeptična da je to fetiš sa erotskim nabojem. Inače, devojčice bi počinjale sa 6 ili 7 godina ručno da predu, otprilike u istim godinama kada su im podvezivali stopala. Vezivanje stopala datira iz vremena dinastije Song, dakle od 960. do 1279. godine, i proširilo se iz dvorskih krugova na bogatu elitu, a na kraju iz grada na selo. Do 19. veka to je bilo uobičajeno širom Kine. Ovaj misteriozni i bizarni običaj počeo je da nestaje u ranim godinama 20. veka, mada je bilo žena rođenim u 40-im, a čija su stopala bila vezivana do duše nakratko. Neki stručnjaci procenjuju da je čak 2 milijarde Kineskinja podvezalo stopala od kraja 10. veka pa sve do 1949. godine, kada su komunisti zakonom zabranili praktikovanje tog običaja. Inače, proces podvezivanja stopala je trajao gotovo 2 godine, kako bi se dobio željeni efekat stopala velikog svega 8 cm. Najčešće je počinjao između 3. i 11. godine života, pre nego što se luk stopala razvije do kraja. Sve se radilo u zimskim mesecima kako bi noge bile manje osetljive na bol. Da bi se sprečio rast noge, prsti stopala su se savijali prema dole, dok ne dotaknu tabane i pritiskaju se sve dok ne puknu. Nije bilo nikakve anestezije tokom procesa, tako da su devojke trpele neverovatan bol. Kada se prsti slome i sabiju pod taban, cijela noga je bila zatezana unazad kako bi luk stopala takođe pukao i time se omogućio početak pravog podvezivanja. Ova jeziva praksa je zamrla tek kada je ručni rad polako postajao sve manje ekonomski važan.